A mi sada odlazimo uživo do Splita, gdje nas čeka Ozren Polašek, genetički epidemiolog, predstavnik katedre za javno zdravstvo Medicinskog fakulteta u Splitu, ali i član vladinog znanstvenog savjeta. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobro večer, puno svim gledateljima. Odmah i pitanje, kako gledate i komentirate ovu cijelu situaciju oko znanstvenog savjeta? Mislite li da će zapravo vaše kolege ostati nakon svega ili će ipak biti izvan tog tijela? Pa, teško mi je nešto sad mudro komentirati. Nisam mislio da će situacija ovako eskalirati. Ono što bih svakako htio reći je, kao što su i moji prethodnici u prilozima koje ste imali rekli, uistinu nam sad treba nekako zajedništvo više nego podjele. Navikli smo na podjele, ali uistinu nadam se da ćemo uskoro početi svi ponovo komunicirati i oformiti se i ponovo savjetovati vladu. I pitanje naravno vama, jesu vas ove kolege obavještavale o toj inicijativi da će ići s nekim javnim apelom? Jeste li šta vi znali o tom? Pa, djelomično jesam, no ono što želim reći je da sam ja od već zadnjih par mjesecima, zapravo i od početka ove epidemije, se stalno zalagao za nešto oštrije mjere, za razumno interpretiranje brojeva i za primjenu metoda medicine utemeljene na dokazima, tako da nisam smatrao da bi ovako, da bi trebao još dodatno potpisati ovakav apel. Znači, ponuđeno vam je bilo da potpišete to? Ja razgovaram naravno sa tim kolegama, sa njih petero, također razgovaram i tijesno surađujem i sa kolegama koji nisu bili na toj listi. I sa jednima i sa drugima imam i zajedničke radove i projekte, tako da mi je bilo vrlo nezgodno se svrstavati, ali kažem, cijelo vrijeme se pokušavam uistinu koristiti brojkama koje dobivamo iz sustava i na temelju njih donositi odluke. Malo ćemo kasnije o tim brojkama i modelima, samo još jedno pojašnjenje s obzirom da ste aktivni član znanstvenog savjeta. Dakle, neke osobe koje nisu u savjetu, ali imaju neke svoje informacije, poput znanstvenika Ivana Đikića, prozivaju određene članove savjeta poput Gordana Lauca, Dragana Primorca i Miroslava Radmana za potencijalni ili za zapravo sukob interesa. Oni, to je činjenica, svi imaju svoje tvrtke. Mislite li da je tu u savjetu trebalo razjasniti taj problem sukoba interesa? Danas smo čuli i od predstavnika ureda koji koordinira zapravo sam znanstveni savjet, da je to dobar prijedlog da se jasno znaju nekakva pravila igre, da se upravo radi na tome i da nema ništa protiv toga. U međuvremenu došlo je do ove neke svađe, nesporazuma zapravo i konačnici raskola u znanstvenom savjetu. Je li to trebalo ranije urediti? Rekli ste... Vrlo ste zanimljivu stvar rekli da nam se dogodilo dosta nekakvih nerazmirica u zadnje vrijeme. Međutim, ovo definitivno je tema koju se prvo treba raspraviti unutar savjeta i tek onda izaći van sa nekakvim zajedničkim stavom. Dakle, vi ste optimist što se tiče budućnosti znanstvenog savjeta u ovom sastavu od 12 članova koji smo imali i do sad? Ja sam apsolutni optimist, ne samo u ovom, nego i u nizu drugih stvari i uvjeren sam da ćemo uspjeti ponovo dobro komunicirati. Dobro, ovome svemu prethodile su naravno i ove brojke, zapravo možda nezadovoljstvo dijela znanstvenog savjeta oko mjera koje se poduzimaju. Zaista je epidemiološka situacija vrlo zabrinjavajuća. Ono što se također otvorilo ovdje u javnosti kao tema jesu mogućnosti nekakvih predviđanja kako bi se virus mogao kretati u stanovništvu, pa da se mogu poduzimati neke konkretne mjere, dakle nešto što bi spriječilo to daljnje širenje. U vladi kažu da nikako oni radnu skupinu oko tih predikcija nisu osnovali, ali su uputili na vas da vi radite zapravo jedan testni model. O čemu je zapravo riječ? Tako je. Nismo formalno proglašani kao radna skupina, međutim već neko vrijeme pokušavamo iz podataka koje dobivamo napraviti prediktivne modele kako bi, kao što ste rekli, bolje upravljali epidemijom. Prediktivni modeli se zasnivaju na tome da uzmete nekakve povijesne podatke, recimo tjedan ili mjesec dana prije, na temelju njih pokušate shvatiti obrasce i onda te obrasce projicirate u budućnost. U toj rečenici leži sva ljepota i svi problemi prediktivnih modela, jer to znači da prediktivni modeli ovise o onom što nam se događalo u prošlosti. U ovom trenutku nam se obrasci epidemije toliko mijenjaju da je stvarno teško napraviti prediktivni model koji je dobar. Jedan od modela koji sada imamo pokušava na temelju trendova predvidjeti što će se dogoditi sljedeći tjedan i nažalost ne možemo ga koristiti duže od tih tjedan dana. On ima relativno razumno predviđanje. Drugi modeli koje smo koristili nam nažalost nisu toliko precizni
i u ovom trenutku ne možemo dati odgovor na dva najvažnija pitanja, od kojih je jesmo li na vrhuncu, a drugo kada će biti kraj ovog vala. Uh-huh. Niz je razloga za to. Recite. Dovršite, zbog čega je nemoguće ovoga procijeniti, zašto ti modeli to ne pokazuju? Ovako, gotovo svi obrasci epidemije nam se mijenjaju. Stav ljudi prema nošenju maski, stav ljudi prema pridržavanju mjera. Bolnice se drugačije ponašaju u odnosu na veliki broj bolesnika u odnosu na ono što smo imali prije za vrijeme proljeća ili ljeta. Tako da moramo vrlo, vrlo pažljivo interpretirati brojke. U toj interpretaciji brojke stvarno morate biti ponizni, jer ako želite naći nešto optimistično, onda ćete to u podacima i naći. Isto vrijedi i za nešto pesimistično. Morate uvijek uzeti nekakav iskreni stav i probati stvarno razumjeti što se događa sa brojkama. Dobro, hoćete reći da zapravo onda Hrvatska u ovom trenutku ne koristi nikakav model predikcije? Ono što je rekao i sam ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak, rekao je probali smo neke modele, bilo je tu previše odstupanja, nismo s time htjeli izlaziti u javnost i sada je ostavljena ta neka rupa, zaključak, imamo li mi kakvih predikcija, postoji li radna skupina, to ste sada razriješili, ali kažem, neki modeli vjerojatno, kažem, moraju postojati. Imamo taj kratkotrajni koji nam tjedan dana unaprijed nešto govori i na temelju njega upravo se nadam da ćemo krajem ovog tjedna moći u javnost pustiti informaciju, a to je sljedeći podatak. Naime, ako pogledamo obrasce hospitalizacije, onda znamo da 50% zaraženih koji uđu u bolnicu unutar prva 4 dana, 80% unutar 8 dana, što znači da za nekih 10 dana od uvođenja mjera možemo vidjeti rezultat na broju hospitaliziranih. Tako da se nadam da ćemo već negdje krajem ovog tjedna vidjeti zaravnjenje i smanjenje čak idealno broja hospitaliziranih. Ako to ne budemo vidjeli, onda će nam model jasno reći da nam, nažalost, mjere nisu dovoljno dobre i da treba promisliti o strožim mjerama. Uh-huh. Naravno, da bi model bio uspješan, treba ga puniti kvalitetnim podacima. Kojim podacima se onda vi koristite i zašto, kažem, se onda ne mogu i takvi kvalitetni podaci koristiti za neka srednjoročnija i dugoročnija predviđanja? Dakle, bit je u samim podacima. Ovako koristim. Apsolutno. Ako u model unosite podatke koji nisu vjerodostojni ili koji su na bilo koji način, neću reći pokvareni, ali ne odražavaju nužno stvarnost, onda naravno model nema šansu dati vam nekakvu dobru projekciju. Mi se u ovom trenutku trudimo razumjeti svaki podatak koji dobijamo. Ono što sam već rekao u par medija prije, ne možete očekivati od zdravstvenog sustava da pod ovakvim vrlo stresnim uvjetima se jako brine o kvaliteti podataka i to sad pokušavamo sa kolegama osigurati tako da imamo stvarno dobar izvor podataka za odlučivanje. Znate ono što također zbunjuje javnost, dakle, kada sami ste rekli vjerodostojnost podataka je bitna, međutim, mi ovdje imamo isto u javnoj komunikaciji različite brojke. Dakle, i kada govorimo o ovom broju novo zaraženih, uvijek je pitanje da li se tome pridružuju i slučajevi testiranja na ovim brzim antigenskim testovima, na testovima koji su obrađeni u privatnim laboratorijima. Dakle, je li to isto treba uzeti u obzir za ukupnu sliku? Imamo li mi danas sa ovih 2000, čini mi se 612, je li to pravi podatak i najtočniji? Govorimo samo o testiranim ljudima, naravno da uvijek postoji puno više ljudi koji jednostavno još nisu testirani, a vjerojatno su pozitivni. Tako je. Kao prvo, uvijek se događa situacija da imamo više zaraženih nego što ih uspijemo detektirati. Ono što ste također lijepo spomenuli da postoje i antigenski testovi, oni se zasebno vode kao broj i to je također broj koji pokušavamo uključiti u ovaj model. Kažem, koliko je to zbunjujuće? Dakle, da li onda ovaj broj koji se komunicira svaki dan zapravo nije točan? Nije vjerodostan, nije kvalitetan? S njim radimo zato... Mm-hmm. S njim radimo zato što nam on je usporediv sa podacima povijesnim, to jest prije tjedan ili dva
koji su se dakle već dogodili u prošlosti, tako da imamo nekakvu usporedivu osnovu. Jer ako počnemo mijenjati metodološku osnovu za usporedbu, onda više ništa nećemo moći dobro predviđati. Ono što sam rekao, sad već počinjemo odvojeno u model uključivati i broj antigenski testiranih i radimo na tome uistinu da sve ljude koji su dijagnosticirani na neki način uključimo u tu predikciju. Dobro, predikcije radi Europski centar za kontrolu zaraznih bolesti i Svjetska zdravstvena organizacija. Koliko su onda, zašto recimo te modele ne koristimo mi? Koliko tu ima razlike? Ovako, svaki model se temelji na drugačijoj metodološkoj osnovi. Ono što je nezgoda takvih modela koje rade vanjske ustanove, da oni možda ne mogu dovoljno dobro razumjeti neke osobitosti nacionalne, tako da te modele svakako treba uzimati kao izvor usporedne informacije sa drugim zemljama, no međutim svejedno moramo se truditi pokušati bolje rafinirati ili bolje prilagoditi naše modele tako da imamo jasniju situaciju što nam se događa kod nas. Plus, ono što sad također pokušavamo polagano razvijati je razvijati prediktivni model za svaku odvojenu županiju, a to je nešto što ovi modeli ne rade, nego samo na razini cijele države pokušavaju razumjeti obrasce. Da, ovih dana se dosta govori o tom semaforu. To je ovi potpisnici apela su govorili o tome da je to nužno. Čuli smo danas od gospodina Petešića da to nije nimalo loš prijedlog, da pače, pozdravlja ga. Međutim, on je tražio i od znanstvenika koji to predlažu da kažu na koji način bi se taj semafor trebao raditi, kojom metodologijom, kako, ako mogu bilo kako pomoći u tom smislu da vlada nema ništa protiv. Imate li vi ideju o tom semaforu kako bi to trebalo izgledati? Jasno. Razgovarali smo o tome, ali nismo još napravili konačan plan. Ideja je u svakom slučaju uzeti nekoliko mjera o proširenosti epidemije, najvjerojatnije incidenciju, dakle broj novo zaraženih ili ukupan broj zaraženih i na neki način podesiti granice do kojih smatramo da smo u dobroj situaciji, zatim granice od kojih smatramo da smo u nekakvoj srednjoj i onda granice za koje smatramo da smo u lošoj situaciji. Bojim se da sad u ovom trenutku nam semafor nije baš ni toliko zanimljiv jer bi nam pokazao da smo u prilično lošoj situaciji, posebno ako napravimo međunarodne usporedbe, onda možemo vidjeti da smo negdje pri vrhu incidencije u Europi. Dobro, ali što se dogodilo dakle od ovog proljeća do danas, zbog čega je Hrvatska jedino, čini mi se, Luksemburg je lošio od nas, da imamo tako, da tako loše stojimo s ovim virusom sad? Pa ovo je malo kompliciranije pitanje i bojim se da ne mogu dati jednostavan, jednoznačan odgovor. Mislim da smo nekako uistinu kao nacija krenuli malo liberalnijim putem jer smo se i rano otvarali za turizam i dosta se držali dugo otvorenima. Međutim, ono što sad već čujemo zadnjih par tjedana je da je, ako ne i mjeseci, da je pritisak na zdravstveni sustav uistinu velik i da zbog njega, primarno zbog toga, moramo razmišljati o nekakvim strožim mjerama. Kada kažete strože mjere, na što, gdje vi vidite prostora još ovdje sada s ovim poduzetim mjerama, što se još može poduzeti, a nije, a da nismo u ovom klasičnom lockdownu kakav smo imali na proljeću. Dakle, sama ravnateljica Klinike za infektivne bolesti Alemka Markotić kaže da svi predlažu oštrije mjere. Koje su to oštrije mjere ili bolje mjere kojim bi se zapravo kontroliralo bolje cijeli virus? Pa ovako, tu moramo jasno razlikovati osobne mjere od sustavnih mjera. Osobne su ove koje štite osobu poput maske, higijene, pleksiglasa i to su nam zapravo mjere koje možemo na osobnoj razini napraviti, gotovo neovisno o mjerama koje su sustavnima na snazi. Međutim, ono što je jako važno reći za mjere je da je puno jednostavnije donijeti mjere nego ih se pridržavati. Jer samo donošenje mjera nije dovoljno ako te mjere ljudi ne mogu ili neće ih se pridržavati. Tako da stalno ponavljam da su mjere dvosmjerna ulica i da samo donošenje mjera nije dovoljno. Dobro, ono što ovdje moram... Recite. Htjela sam vas pitati, dakle, ovaj argument o odgovornosti građana. Mislim da građani dobrim dijelom poštuju te mjere, ali svejedno rezultat izostaje. Dakle, sada se posegnulo i za ovim kažnjavanjem za dio ljudi koji jednostavno ignoriraju problem iz ovih ili onih razloga, ali dobar dio građana doista poštuje te mjere. Dakle, možemo li koristiti te argument
naravno da je potrebna ta dvosmjernost, ali ne može biti cijela odgovornost onda samo na građanima. Dakle, vjerojatno i nekim odlukama i potezima koje donosi stožer, odnosno vlada. Apsolutno. Upravo to i govorim. Naime, ono što je nezgoda da od samog početka, od kako zagovaramo mjere, postoji dio ljudi koji se tih mjera uistinu predivno pridržava. I svaki put kad za njih kažemo pridržavajte se mjera, oni pomisle pa dobro, već se pridržavam i njima izazivamo frustraciju. S druge strane, postoji dio ljudi koji se mjera ne pridržavaju. Najtužniji sam kad čujem da vidim nekoga ko ne nosi masku i pitam zašto ne nosi, on kaže a ja se ne bojim ovoga. I zbog toga, nažalost, nismo uspjeli postići nekakvu razinu nacionalne homogenizacije. Ako se prisjetite samo dočeka Vatrenih ili ispraćaja Olivera, pokazali smo nevjerojatnu dozu zajedništva. A sad, nažalost, nekako ne uspijevamo u borbi protiv ovog virusa napraviti takvo zajedništvo. Ne znamo zapravo koliko nam se ljudi pridržavaju ovih mjera i trebalo bi probati osmisliti nekakve modele kojima bismo prikupili informaciju koliko se zapravo ljudi tih mjera pridržavaju. Dobro, ali vjerojatno je dio razloga u tom nekom otporu i činjenica da su kontradiktorne ponekad odluke samog stožera. Dakle, vidimo naravno ove mjere koje su sada donijete, pa su teretane zatvorene, neki sportovi u kojima doista nema tog fizičkog kontakta također su zabranjeni. S druge strane, rade vjerski objekti, doduše ograničeno do 25 ljudi, ali to kod ljudi izaziva određenu frustraciju jer misle da se različito zapravo pravila i vrijede za jedne, za druge ne. Imali smo i ovo kolonu sjećanja u Vukovaru koja s obzirom na epidemiološku situaciju doista bila kao nekakav prst u oku. Pa ovo ste sad jako zanimljivo rekli. Već od samog početka epidemije smo pretpostavljali da će nam se događati ovakve situacije u kojima ćemo mjere morati donositi gotovo u hodu i onda ih na neki način prilagođavati. Nažalost, ne možemo očekivati da bilo koja od donešenih mjera će biti savršena i tu je bila ideja da nam trebaju istraživanja kojima bismo shvatili na koje načine se virus najviše širi i onda da bismo mogli na tim mjestima donositi mjere. Sad, nažalost, kad nam se virus već prilično dosta proširio po populaciji, sad je stožer u nezgodnoj situaciji u kojoj mora donositi manje ili više neudobne odluke, jer sad više baš nema puno prostora za nekakve odluke kojima ćete sve zadovoljiti. Vidjet ćemo kako će se sad cijela situacija razvijati još nekoliko mjeseci. Mi vidimo to svjetlo na kraju tunela. Znamo da je Velika Britanija danas krenula sa prvim cijepljenjima. Krajem godine, znači za koji tjedan, to će i Europska institucija odobriti. Dakle, krenut će se i sa prvim cijepljenjima iza nove godine u zemljama članicama. No, ono što je važno ljudima poručiti je da samim cijepljenjem ne prestaju i ove epidemiološke mjere. Do kad mislite da ćemo živjeti u ovim nekim posebnim okolnostima, kažem, bez obzira što će ove prve cjepiva doći do ovih ljudi koji su prvi na redu da ga prime? Ovo nam je jedna od najvećih tema za nekakvu srednjoročnu budućnost, a to je cijepljenje. Ne želimo ga ni na koji način nametati, međutim, ono nam je jedini pravi alat protiv ovog virusa i uistinu mu se nadamo. Ja sam osobno pobornik cijepljenja i nadam se da ću vrlo brzo dobiti svoje cjepivo, ali ono što želim reći je da čak i kad to cijepljenje krene, to će biti popriličan logistički poduhvat procijepiti ljude koji se budu željeli cijepiti, tako da ćemo sigurno još barem nekoliko mjeseci, možda 6, možda i više, biti u uvjetima u kojima ćemo se morati pridržavati ovakvih epidemioloških mjera. Nadamo se definitivno olakšanju tijekom ljeta, a ja sam već prije mjesec i pol dana rekao da vjerujem da bi Božić 2021. mogli dočekati u nečemu što nas podsjeća na onaj život na koji smo navikli. Dobro, kada govorite o tim kapacitetima za cijepljenje, gdje se zapravo dogodio ta nekakva erozija javnog zdravstva u tom smislu? Sjećamo se svi velikih boginja, dakle u bivšoj državi, s puno više stanovnika, sve je bilo riješeno gotovo tjedan dana, dakle bilo je to organizirano. U čemu je problem sada da se to ne provodi? Je li zaista toliko to javno zdravstvo dovedeno do tog urušavanja ili jednostavno nema rješenja za ovu ne znam kako će to izgledati, uključit ćemo kasnije kolegu iz Njemačke da vidimo kako se u Njemačkoj pripremaju za cijepljenje. Kažem, što vi mislite, detektirate kao neki problem što bi kod nas eventualno usporilo brzinu procijepljenosti stanovništva?
Pa ovako, polu kroz šalu sa svojim studentima se znam evo, našaliti i onda im kažem da javno zdravstvo voli totalitarne režime. Jer u totalitarnim režimima možete narediti da se nešto događa, u demokratskim društvima ne možete narediti, nego možete potaknuti. I tu se nalazimo u ovoj situaciji gdje želimo ljude uistinu potaknuti da promisle o cjepivu. Mi trebamo stvoriti dobre uvjete, dobre izvore informacija i mi trebamo osigurati da se građani osjećaju sigurno u tom cijepljenju, jer ne cijepiti se zapravo povećava rizik za ponavljanje jedne ovakve čudne godine. Dobro, evo jedno pitanje, možemo se našaliti ovoga kibi dabi, ali ipak vaša procjena. Cjepivo stiže. A što ako se dogodi da ga više od 50% ljudi u Hrvatskoj ne želi primiti? Što se onda poduzima? Tu smo opet u rasponu manje ugodnih scenarija, jer onda ćemo trebati vidjeti kako se možemo dodatno zaštititi kao populacija i kako osnažiti zdravstveni sustav da svejedno na neki način funkcionira bolje od ovoga u čemu smo sada. No ja vjerujem, neću reći da sam siguran, ali vjerujem da postoji još prostora za razgovor i to je nešto na čemu kontinuirano inzistiram od savjeta na šire i nadam se da ćemo uistinu uspjeti stvoriti takvu klimu u kojoj ovako pitanje uopće neće biti relevantno. Gospodine Polšek, hvala vam puno na današnjem vremenu i na gostovanju u Newsroomu. Hvala na pozivu.